Studenti, osvojite svijet svojim idejama. Za početak osmislite nove načine komunikacije u Zagrebačkoj banci. To je bio poziv studentima na natjecanje Case Study Competition 2012. na kojem je sudjelovala i Zagrebačka banka. A sada znamo i tko je pobjedio. Čestitamo! A osim vrijednih nagrada za osvojena prva 3 mjesta, Zagrebačka banka omogućit će pobjedničkim timovima i praksu u banci, što je za svakog studenta vrijedno iskustvo. Zagrebačka banka je na ovom natjecanju pozvala studente da riješe poslovni slučaj. Kako društvene medije od Facebooka do Twittera upotrijebiti za bolju komunikaciju, razmjenu ideja i učenje unutar banke, ali i za komunikaciju banke sa potencijalnim zaposlenicima, studentima i talentima. Za poslovni slučaj Zagrebačke banke interes je pokazalo gotovo 60 timova, a čak 33 ponudilo je svoje prijedloge pokazavši veliku kreativnost. Banka je godinama jedan od najpoželjnijih poslodavaca u Hrvatskoj, među ostalim i zbog toga što posebnu pažnju pridaje učenju i razvoju zaposlenika te mladim ljudima koji sa svojim znanjem iz studentskih klupa tek trebaju doći u svijet biznisa. Banka će i dalje podržavati projekte koji studentima omogućuju svladavanje praktičnih vještina i novih znanja. Čestitamo! Vidimo se dogodine opet na Ekonomskom fakultetu, kao i na Facebooku, Twitteru i ostalim društvenim mrežama.